U Hrvatskoj se možda i premalo vodi briga oko kvalitetnog i adekvatnog opremanja uredskih prostora. Oni u dizajnerskom smislu također mogu biti kreativni, ali poželjno je da zadovoljavaju određene standarde. Obzirom da većina ljudi velik dio dana provodi u uredima, onda je zaista bitno da se u tim uredima ljudi i osjećaju ugodno. A to će im biti osigurano time da imaju dovoljno prirodnog svjetla, da imaju udoban stolac na kojem sjede, također položaj kako im je smješten njihov monitor u odnosu na prozor. Potrebno je da imaju dobru kvalitetnu ventilaciju, bilo prirodnim putem ili umjetnu. Znanstveno je dokazano da određene boje zidova utječu na raspoloženje i radnu koncentraciju. Tako da kod odabira boja koje će prevladavati u uredima treba obratiti posebnu pozornost. Poželjno je da boje u uredima ne budu napadne i nametljive, da uredi budu u nekakvim smirenim tonovima i umjerenijim bojama, tako da to ne odvraća nekakvu pozornost i radnu koncentraciju, nego da djeluje ono opuštajuće i smirujuće. Važna stavka kod uređenja i opremanja uredskih prostora je svakako odabir namještaja, koji prvenstveno mora zadovoljiti funkcionalni segment, pa tek onda i onaj estetski. Namještaj bi trebao biti nekakvih svjetlih, vedrih boja, što radi održavanja same higijene, a što radi samog odvijanja procesa, da ne odvraća previše pozornost od onog što se radi. Stolac bi trebao biti ergonomski, udoban za sjedenje, odnosno boravak 8 do 10 sati, što je danas podnormalno. Upravo iz razloga postizanja maksimalne udobnosti danas se proizvode i stolovi i stolice koji su podesivi po visini i kako bi korisniku omogućili idealan ergonomski položaj tijekom boravka u uredu. Dizajnerska i arhitektonska rješenja omogućuju i to da uredi više ne moraju biti stereotipni i jednoobrazni. Dobar primjer pametnog korištenja prostora i udovoljavanja svim uvjetima za rad je ovaj ured kojeg je snimila naša kamera. Ovaj uredski prostor je bio visine od poda do stropne ploče 6 metara, pa je stoga rođena ideja da se napravi jedna galerija kako bi se iskoristio prostor što više. Obzirom da je relativno male širine, trudili smo se napraviti stubište koje će biti lagano, transparentno i neopterećujuće u prostoru, tako da je napravljeno sa jednom čeličnom tetivom koja ujedno služi kao nosač za drvena gazišta i ima ogradu od čelične konstrukcije sa čeličnim sajlama. Ovakvim rješenjima prostor, osim što je dobio na funkcionalnosti, dobio je i na estetskoj kvaliteti. Tako su recimo rješenja pregrade, odnosno pregrađivanje ovog prostora u dva, znači stropna konstrukcija je izrađena od čeličnih profila sa drvenim montažnim stropom, gdje je opet dobivena ta nekakva toplina prostora, drveni strop ne pritišće toliko sami prostor i ima nekakvu toplinu, nije toliko hladan. Prostor, zahvaljujući brojnim detaljima koje se mogu svrstati u elemente industrijskog dizajna, definitivno nije hladan, već oku vrlo ugodan, zanimljiv i razigran. Kod gornje etaže to i nije toliko primjetno, jer je ona uređena više u klasičnom stilu, već kod donjeg prizemnog dijela ureda. Donji dio ovog prostora je osmišljen da zadrži jedan takozvani industrijski izgled i doživljaj prostora, pa je u njemu ostavljena vidljiva međukatna konstrukcija, a to su čelični nosači koji su samo obojani i na njega položeni vidljivi daščani pod. Namjerno je to tako ostavljeno da se ne zatvara u knauf i između ovih nosača čeličnih postavljena je rasvjeta, visilice koje se uklapaju zgodno u taj prostor. Rasvjeta u uredima igra veoma važnu ulogu i tu također postoje određena pravila. Bitno je da ona bude prvenstveno difuzna, što znači da daje jednu jednoličnu svjetlost koja neće bacati neugodne sjene na radni stol, na računalo, ali naravno da u uredu možemo se poigrati i sa nekakvom indirektnom ili zanimljivom točkastom rasvjetom, ali ona je u svakom slučaju na drugom mjestu u uredskim prostorima. Ono što je poželjno, no nažalost ne uvijek i moguće, je dovoljna količina prirodnog svjetla, što konkretno u ovom uredu nije slučaj.
Jedno od obilježja ovog uredskog prostora je i velika staklena fasadna stijena koja omogućava da svako radno mjesto ima dovoljno prirodnog svjetla, što je vrlo važno u radnom prostoru jer nažalost nisu svi prostori dovoljno osvjetljeni sa prirodnim svjetlom. Kao zaključak iz ove priče možemo izvući da su uredski i radni prostori dio svakodnevnice većine od nas i da bi se oko njegovog opremanja trebalo početi voditi znatno više pažnje nego što je to trenutno praksa.